U najljepšem periodu cijele Miholjštine održano je već 18. izdanje Miholjačkog sajma poduzetništva, obrtništva, poljoprivrede i turizma koji je organizirao Miholjački poduzetnički centar lokalne razvojne agencije uz suorganizaciju turističke zajednice i udruženja obrtnika Donji Miholjac, tvrtke Doroslov i poduzetničkog inkubatora Osvit. 18. Miholjački sajam, sajam poduzetništva, obrtništva, poljoprivrede i turizma. 18. znači stekli smo punoljetnost, ove godine imamo 55 izlagača. Ovo je regionalni sajam, izlagači su nam s područja Osječko-baranjske županije, Virovitičko-podravske županije, Bjelovarsko-bilogorske županije. Mi svake godine imamo neke nove izlagače. Tako je sada i na ovom sajmu, neki nam se vraćaju. Pokrovitelji Miholjačkog sajma bili su grad Donji Miholjac te Osječko-baranjska županija i općina Magadenovac. Jer sajam ove godine kao i prošle održavamo ovdje, znači ispred dvorca u paviljonu dvorca Majlat, iz razloga što nam je tržnica u rekonstrukciji, zapravo u dogradnji, u izgradnji. Tako da smo odlučili i ove godine održati sajam ovdje. I evo, kao što vidite, velik broj izlagača, nadamo se da će doći i veliki broj posjetitelja, onih koji će obići izlagače, koji će naći za sebe ono što im je potrebito. Vodstvo Osječko-baranjske županije nastavlja kontinuitet gospodarskih ulaganja, pa samim tim i općeg gospodarskog rasta. Osječko-baranjska županija naravno potiče ovake i slične projekte. Ja im evo ovim putem i čestitam, ali bi napomenila da županija kroz svoj proračun osigurava skoro više od 2 milijuna eura za poduzetništvo, znači za ovako nešto, ali naravno i za bespovratna sredstva za poduzetnike. Pa bi tako istaknula da imamo sada u tijeku otvoreno više od 6 javnih poziva za pokretanje poslovanja, za obrazovanje, za savjetovanje, za informiranje, i ovim putem bi pozvala sve poduzetnike da se jave na te javne pozive i da iskoriste ta bespovratna sredstva. Ja sam od početka, znači ovdje, pošto sam Miholjčan, znači od prvog sajma do sada, ocjenjujem svake godine je on tu na svojoj nekoj razini koliko može biti lokalnoj, i mogu reći, pohvaliti da je to dobar sajam. Učestvuje normalno i obrtnici, i OPG, i slovo na neka zanimanja, ali je to inače ovako tradicionalno dobar sajam. Izložbeno-prodajni sajam je okupio i proizvođače i pružatelje usluga od obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, obrtnika, malih, srednjih i velikih poduzetnika, zadruga, udruga, banaka, osiguravajućih društava i drugih na jednom mjestu. Jedna od njih je bila i udruga Gljivara Donji Miholjac. Djelovanje datira iz 25. ožujka 2012. godine. Eto, do sada smo se održali, djelujemo na očuvanju, proučavanju gljiva. Danas konkretno imamo jedan fini parketić od lisičica i bukovača uz dodatak špecli. 18. Miholjački sajam ponudio je pregršt gastronomskih i kulturno-zabavnih sadržaja koji su privukli brojne posjetitelje u prekrasni perivoj dvorca Pranda u Majlat.